koja je obišla cijeli svijet i polučila ogroman medijski učinak ne treba posebno predstavljati. Proteklo je nekoliko mjeseci od nastanka pjesme Zaustavite rat u Hrvatskoj, pa da se podsjetimo kako je zapravo ona nastala. Pjesma je nastala vrlo jednostavno, dok se mnogi koji su kasnije pisali pjesme kupali po moru. Ja sam u Zagrebu živio, samo kako se može živjeti, pun briga, pun šokova, bez ikakve volje za radošću. I smatrao sam da mi je dužnost meni kao umjetniku nešto stvoriti. Cijeli život sam se obraćao svim sistemima, odnosno sustavima i svim svojim životnim teškoćama, samo pjesmom, jer očito za drugo nisam tako dobar. I smatrao sam da mi je dužnost da to napravim. Napravio sam pjesmu u jednoj noći, 4.8. Na Hrvatskoj televiziji je bila prikazana pjesma, koja je istog trenutka bila prikazana i u dnevnicima slovenske i, što je apsolutno nevjerojatno, i srbijanske televizije. Tog trenutka je bilo vrlo jasno da je to jedan nevjerojatan medijski projekt koji će stvarno napraviti čuda, ne samo kod nas, nego i u svijetu. Drugi dan je emitirao BBC, nekoliko dana posle CNN, do danas Rai Uno, sovjetska televizija, sve njemačke televizije, austrijska televizija, meksička televizija, francuska televizija. Da nije bilo televizije Zagreb, odnosno hrvatska televizija, ne bi tako dobro sve to bilo, jer je i slika danas iznimno važna. Do danas je, zahvaljujući i Zlatnoj palmi i HVEP-u, napravljeno stvarno puno. Od postera, od sastavica, od brošura, od koncerata, od tisuće članaka po novinama, od tisuće sastanaka, od sponzora, od toga da smo poslali gotovo svim značajnim medijima svijeta kazete, slike, tekstove, note. Mi smo već napravili puno. Do sada su održana tri koncerta u Stuttgartu, Frankfurtu i Kelnu. Koji je njihov osnovni smisao? Najosnovniji smisao tih koncerata po svijetu je prikupljanje novaca za domovinu, širenje istine po tim gradovima. Za početak smo krenuli u zemlje, to je Njemačka i Austrija, koje se na određen način najprevrženije hrvatskoj istini. Njemački narod je danas dao ogromnu pomoć ljudima koji su nastradali agresijom Srbije i jugoslavenske vojske. I oni ogroman novac daju hrvatskoj domovini. Mi smo do danas kupili oko 100.000 maraka za organizaciju onoga što ste me pitali, a to je koncert u olimpijskoj dvorani u Minhenu, gdje će se skupiti najveći dio novca za organizaciju posljednjeg i najvećeg koncerta, koji će se zvati Help Croatia, ili koncert, benefit koncert za obnovu Hrvatske, ili ako, ne daj Bože, bude i dalje trajao rat, onda će se zvati Stop the War in Croatia, u New Yorku, Central Parku. Jer koncerti koji se rade, multimedijalni, veliki, u kojem gotovo milijun ljudi prisustvuje, kao što su bili Band Aid, koncert za Mandelu, koncert za kurdske izbjeglice, koncert We Are the World i tako dalje, je najveća medijska prezentacija jedne istine svijetu. I mislim da će taj koncert prenositi cijeli svijet i da će gledati više od milijardu ljudi. Nama treba oko 2 milijuna dolara, što je gotovo nezamislivo, za organizaciju tog koncerta, da bi mogli platiti organizaciju, ne zvijezde, jer mi idemo na to da ih uopće ne plaćamo. I oni će to i napraviti. Ali kad sve završi, tih 2 milijuna dolara će biti pretvoreno u 4 milijuna dolara i u nevjerojatnu pomoć Hrvatskoj. To ste pjevali do sada, a sada pjevate Svijet je slijep. Da, moja nova svjetska ploča i svjetska prezentacija medijska se zove The World is Blind, Svijet je slijep. Osobno, bez obzira što je do sada 17 svjetskih zemalja prikazalo moju pjesmu, ja sam vrlo razočaran sa svjetskim pristupom hrvatskoj tragediji i hrvatskoj istini. Biti slijep pored zaklane djece, biti slijep pored jedne brutalne, neviđene agresije u novoj povijesti, biti slijep na razaranja gradova i sakralnih spomenika, ne znam šta bi se drugo moglo napisati nego pjesma The World is Blind, Svijet je slijep. Ja vam sad poručujem svim slušateljima hrvatske televizije da će pjesma The World is Blind napraviti još duplo veći uspjeh u svijetu, ali da će se mnogi svjetski
svjetski predsjednici sramiti što to su slijepi. Dakle, mislite da se Hrvatska može braniti i pjesmom? Hrvatska se može braniti prvenstveno oružjem. Najveću zaslugu za obranu Hrvatske domovine imaju oni nesretni, hrabri, snažni ljudi na prvim linijama fronte. Hrvatska se može i mora braniti hrvatskom diplomacijom. Hrvatska se može braniti svakom gestom, svakim trenutkom, svakom misli, molitvom. Hrvatska se brani svime što je ponosno, svime što ne čini zlo. Hrvatska se pjesmom može braniti, ali se ne može obraniti. Od prodaje vaših autorskih prava, vi ste i nedavno uplatili u fond Zrinski Frankopan određenu svotu novca. Poklonio sam sve svoje pjesme sa te ploče fondu Zrinski Frankopan, obitelji stradalih gardista i hrvatskih mučenika, ne samo gardista, nego i mupovaca i redarstvenika i civila i tako dalje. 50.000 smo zadovoljili s Jugotonom bivšim, sada Croatia Records, da štampamo. Do sad je prodano 40.000 kazeta. Na prvih 25 smo već uplatili iznos od 500.000 dinara ili 500 starih milijardi, a u roku 10 dana će biti prodano još tih 10 do 50, pa ću osobno ja sam pokloniti tom fondu iznos od 1 milijun dinara ili 1000 starih milijardi. Čime se trenutno bavite? Isključivo i jedino dok ne završi rat u Hrvatskoj, ja se bavim projektom Stop the War in Croatia i novim projektom The World is Blind. To je recimo još jedna od novih naših poteza u kojem se vidi taj Dubrovnik proročanski, kao da sam znao da će biti napadnut, i uništene crkve. Stop the War in Croatia govori dovoljno sve. Tu je naš prekrasni glavni grad, ovdje su Plitvička jezera. Nadamo se da ovdje gdje je počelo zlo neće završiti ovdje.